Poštovani gospodine Bećirović, upravo ste održali sastanak sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim. O čemu je bilo govora, na čemu su bili naglasci? Evo. Želim reći da smo imali jedan vrlo srdačan susret i prijateljski razgovor. Da smo razmijenili mišljenje o aktualnoj situaciji i u Ukrajini i na jugoistoku Evrope. I rekao sam predsjedniku Ukrajine Volodimiru Zelenskom da Bosna i Hercegovina potpuno podržava nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. Također posjetio sam predsjednika Zelenskog da smo mi u Bosni i Hercegovini, širom Bosne i Hercegovine, organizirali i skupove podrške i solidarnosti sa narodom Ukrajine. Ovo je prilika bila i da se potpuno ogradim od jednog jako neprimjerenog poteza kojeg je povukao predsjednik BH entiteta RS koji je odlikovao Vladimira Putina. Ja sam rekao da to nije stav više od 70% građana Bosne i Hercegovine i da ogromna većina građana Bosne i Hercegovine podržava nezavisnost, suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. U tom smislu iskoristio sam priliku da predsjednika Ukrajine pozovem da dođe što prije i u Bosnu i Hercegovinu kada prilike budu mu dopuštale za jednu takvu posjetu. Mislim da je ovo jako važna poruka i da je vrlo važno da Bosna i Hercegovina ovdje u Kijevu, u Ukrajini pokaže svoju iskrenu i punu solidarnost sa narodom Ukrajine.